poštovani gosti, drage bošnjačanke i bošnjačani, sve vas srdačno pozdravljam u ime Kulturno-umjetničkog društva Branimir iz Bošnjaka. Hvala vam što ste došli u ovako velikom broju i na taj način podržali nastanak ovog dijela iz sfera našeg bošnjačanina. Revnim sakupljanjem neprocjenjivih fotografija te njihovim adekvatnim predstavljanjem one su otrgnute iz zaborava te sačuvane za buduće naraštaje. Upravo će kroz ovu fotomonografiju širi mi se suknju moja tanka, lice i ruvo naših prabaka i pradjedova živjeti još dugo, dugo vremena. Hvala i domaćinu, prečasnom župniku Josipu Filipoviću, koji je za potrebe promocije osigurao ovaj novouređeni prostor pastoralnog centra. Molim jedan pljesak. A posebno bih pozdravio i zaslanika župana Vukovarsko-srijemske županije, Marka Vukolića, iz Upravnog odjela za turizam i kulturu. Molim pljesak. A sada je vrijeme da vam predstavim cijenjene promotore, glavne i odgovorne za nastanak ove fotomonografije. To su Ivan Lešić Bartolov, urednik, Katarina Bušić, autorica osvrta, te Antun Lešić, priređivač. Molim veliki pljesak iza njih. No, prije nego riječ prepustim izlagačima, dobrodošlicu će nam izraziti i prečasni župnik Josip Filipović. Izvolite. Hvala Isusi Marije, dobroveče svima. Raduje me, dragi bošnjačani, dragi gosti, što se ova promocija fotomonografije našeg Antuna Lešića događa upravo tjedan dana nakon blagoslova novorođenog pastornog centra, upravo ovdje kod nas u župnim prostorijama. Sve vas srdačno pozdravljam, pozdravljam napose autora Antuna, zatim predsjednika KUD-a, gospodina Ivana Lešića, pozdravljam svakako i Višu Pustosicu, Etnografskog muzeja iz Zagreba i moju dragu školsku Katarinu Bušić, sve vas dragi bošnjačani, a napose vas dragi gosti, svećenike đakove, časne sestre. Evo, što reći nego poštovani načelnike, načelniče, poštovani zastaniče Vukovarsko-srijemskog župana, dobro nam došli svi ovamo u naše župne prostorije, u našu dvoranu koja je posvećena svetome Josipu. Samo jedna kratka, ovako rekao bih, usporedba. Sveti Josip je bio tih, miran, pobožan, pomalo i povučen čovjek. Rekao bih da je puno toga iza njega ostalo, upravo iz te njegove skromnosti, poniznosti i šutljivosti. Usporedio bih to malo sa, a da ne bude preuzetno, i s našim autorom fotomonografije, Antunom, koji onako šuteći, ponizno, zapravo stvara, možemo reći, ovako lijepa djela za iz povijesti, za sadašnjost, a onda i za budućnost. Pa već sada koristim ovu priliku na početku ove promocije da čestitam Antunu na ovom vrlo vrijednom dijelu i svakako uz riječi podrške da nastavi tako i dalje. Sve vas još jednom pozdravljam i dobro nam došli. A sada riječ prepuštam predsjedniku Kulturnog umjetničkog društva Branimir i uredniku fotomonografije Ivanu Lešiću Bartolovom, koji će nam opisati kako je došlo do začetka ideje o stvaranju ovog dijela, te nešto reći o rekonstrukciji nošnji s fotografija. Izvolite. Dobro večer svima. Evo ovako, to je malo, što bi rekli, više slučaj. Prije ove pandemije mi smo KUD imali uvijek zadnji dan poklada, bude seoski taravan, pa smo jedne godine, čini mi se Antune 19. Ja? Ajde da nešto napravimo drugče malo, pa da te ima stari slika kod naših kuća, ne kartonski, tvrdi, što svi kad dođemo, kad to vidimo, majko Bože, kakva je ovo nošnja, ko je ovo, što je to tako kod nas bilo. Pa smo se čudili svi, i onda smo mi, ajde mi to napravimo izložbu. Tako sam ja ubacio kost, malo moram kazati. Antun je to odmah privatio za grizu.
I te godine smo mi uramili, čini mi se, 30 slika i stavili u predvorje našeg doma. I to su ljudi, ono, bio je paf. I mi, ali bile su jako dobri komentari i reakcije naroda. I onda smo poslije ono smisli zašto bi to bilo sa tako, jer te slike rasipaju se i kod svake kuće pa minja se, pa se ljudi sele, pa svašta, uglavnom nestaće, nema toga puno. Da mi to gdje god ukoričimo što ono kažu. I eto, od toga je to sve počelo i hvala Bogu da je to ispalo ovako jako, po meni lipo i dobro. Eto. A što se tiče, evo, ove nošnje koje smo spremili, tri snaše i jednu curu. Ove dvi u ovi svila, prvi to su, ovo je snaša bi bila, znači udana žena u velikoj svilenoj suknji na ruže ili na grane, svilenoj reklji, kratkoj, kako su se nekad nosile, i zavita u svilu zelenu. Tako se to prije nosilo do zemlje, a sad su malo su reklje produžile, a suknje fajn skratile. Evo, ako možemo curu, ajde Martino, prošećaj se tim. To je isto jedna kombinacija, znači svilena suknja isto tako na ruže, na grane od prave svile, ima oklečak mali, šlingani, starovirski. Ima marambu oko vrata, crvenu svilu, dukate oko vrata, počešljana je, malo naprenovana, i ima pletenicu kaka se nosila do Prvog svjetskog rata u Bošnjaka. Koliko god to meni svi i starije žene kažu, to se niko od nas nosilo, ali jeste, jel ne vidi se na slikama, baš jel su se svi slikali s fronta, a ne od ostraga, vidi se i to malo. Tako da smo mi to iskopali i našli, i to je otprilike to. Evo sad ova isto snaša, aj prošeći se. Ona je u narodnoj nošnji, znači pravo je zlatari, kaka se nosila, isto do toga doba, do Drugog svjetskog rata, u šlinganoj rubini, u plećku šlinganom zaprek, svireni na rama oko vrata zlatara i zavoj veliki sa zlatom, isto, dukate oko vrata. To je znači isto udana žena, nova mlada. E sad dođi ti Iva. E, ovo je sad ovako novina, što bi rekli, Bože, to je isto svečana nošnja, ona je isto udana, iako ni, ovaj, po glavi, jel? Ima na glavi mali zavoj, kaki se nosio u Bošnjaka nekada. Isto, u isto vrijeme kad se nosio i veliki zavoj i mali je bio, kako je ko tio i imao. I to nije bilo uopće pravilo. Ima ramu oko vrata, isto starovirsku, koja nije radita priko papira, to je još najprvi zlatovec tipa ta, taj zavoj i ta marama. I ovaj zapreg ispred što je pripasala, to je isto starovirski, ima 130 godina, a vidite kak je ko novi iz dućana. Eto. Hvala vam, cure, snaši. Zahvaljujem uredniku knjige i curama, no prije nego prozovem profesoricu Katarinu Bušić, uživajte u još jednom instrumentalu i izvedbi tamburaša našeg KUD-a Branimir. Thank you.
Hvala našim tamburašima. A nakon glazbene stanke, riječ dobiva profesorica Katarina Bušić, viša kustosica Etnografskog muzeja u Zagrebu, koja će nam izreći kratak osvrt na samo dijelove. Evo, dobra večer svima. Dragi Josipe Župniće, kao domaćine, ne znam zašto ono moramo držati ovak cijelo vrijeme, dragi Bošnjačanke i Bošnjačani i dragi gosti, jer vidim da vas ima, koliko vas poznam iz susjednih sela. Iznimno mi je drago da smo večeras se ovako u ovom lijepom broju okupili ovdje u Bošnjacima, podržati, ja ću reći mladoga kolegu, jer meni je kolega, povjesničar, ovom njegovom, nije mu prvijenac, ali mu je prvi fotomonografski prvijenac, tako? Rekla bih uvodno samo nekoliko stvari, odnosno istaknula. Prvo, dragi moji Bošnjačani, zaista morate biti ponosni na ovakvu mladu osobu koja je svoj stručni rad, uz ono službeno što radi, za što prima plaću, zapravo usmjerila na kulturnu baštinu svojega zavičaja, ne samo dakle Bošnjaka, nego možemo govoriti o širem području, jer znam da se dosta bavi Vojnom krajinom. S jedne strane. S druge strane, izrazito je pozitivno, evo tu nam je predsjednik Kuda Branimir, da iza mladog kolege stoji Kud. Ja se nadam da ovo nije prvi ovakav uradak i da nije prva suradnja ovoga tipa, da ćete dalje nastaviti. Jer vidjeli smo, ako kažem da je Anton otvorio Pandorinu kutiju, ispašće da sam nešto loše rekla, Pandorina kutija ispada nešto loše. A vanjmo je nekako interpretirati u pozitivnom smislu. Rekla bih da sve ove fotografije, ovih 120, koliko ih je sadržano u ovoj fotomonografiji, zapravo tek otvaraju prozor u jedan zaista čaroban svijet kulture i povijesti odjevanja u ovom selu. Ja sam prethodno za medije rekla da je od svih naših područja cijele Županjske Posavine, da su upravo Bošnjaci, odnosno narodna nošnja u Bošnjacima, rekla bih, od zadnje četvrtine ili od sredine 19. stoljeća zapravo doživjela najveće preinake, evo i sam predsjednik Kuda je spomenuo, kad pogledate ono što se danas nosi i kako se Kud donedavno prezentirao i kad pogledate evo ove četiri predivne mlade dame, je li vam treba veći dokaz od ovoga. Evo, sad što se tiče same knjige, dakle, kada me Anton javio se i zamolio da napišem osvrt na fotomonografiju, ja sam već u startu bila oduševljena, bez da smo knjigu i vidjeli, bez da smo fotografije i vidjeli, jer sam znala koliko je to djelo, koliko će biti iznimno važno. I priču sam zapravo i ovaj svoj osvrt počela nekako razmišljanjem o fotografiji. Što je nama fotografija danas? Mi to danas evo škljocajmo mobitelom, ima vas puno tu koji snimate, pa odmah to objavimo, ne znam, na Facebooku, na Instagramu, pa tamo skupljamo lajkiće i tako dalje. Vaši nekadašnji sumještani, dakle Bošnjačani, koji su se evo nekada fotografirali, možda mi je to bila jedina fotografija u životu, možda su otišli preko u Brčku, kako se još zna reći, pa su se fotografirali, možda je naišao nekakav putujući, što bi Zagrepčani rekli, šnel fotograf, jel? Pa je snimio tu fotografiju, ja ne znam zašto ja mučim s ovim. Evo, prostite. Uredili su se zašto je u tim fotografijama najviše ljudi u narodnim nošnjama, u svećanim i u najboljim primjercima ruka, upravo zbog toga što su se vrlo lako moguće zapravo jedan jedini put u životu fotografirali. A evo, gledajte, mislim se danas te su fotografije već nekako bile zaboravljene, nekome su nekad bila draga uspomena, pa onda to uspomena polako se više pada u zaborav, a mislim se danas ovdje okupili, osim mladog kolege i njegovog rada, i upravo oko tih starih fotografija. U tom smislu je nekako išlo evo moje razmišljanje. Pa evo, dozvolite, ja bih pročitala zapravo dio osvrta. Nadam se da nisu još svi knjige dobili. Eto. Kao svjedočanstvo jednog trenutka zaustavljenog u određenom vremenu i prostoru, fotografija doista govori više od tisuću riječi. Otvara mnogostruke interpretacijske razine i pruža patljivom, znatiželjnom promatračkom oku obilje informacija o ljudima, zavičaju, svakdanu i blagdanu. Svjestan toga, slijedom prethodno priređene manje tematske izložbe, kao što smo čuli od predsjednika Kuda, i nošen istraživačkim interesom za povijest sela i zavičaja,
Bošnjačanin Anton Lešić Đurakov prikupio je 120 od mnogo više u selu sačuvanih fotografija nastali krajem 19. i početkom 20. stoljeća i priredio ih za fotomonografiju naziva Širi mi se suknjo moja tanka, fotografije Bošnjačana u narodnoj nošnji početkom 20. stoljeća. Ne čudi ovako određenje. Kao što sam rekla, na fotografijama će, posebno na obiteljskim portretima, promatračkom oku najviše pažnje privući upravo svečanije odjevno ruho nekadašnjih Bošnjačana, koje je u navedenom razdoblju doživjelo značajnije promjene. Društveno-gospodarske okolnosti nakon ukidanja vojne krajine, prodor stranog kapitala, povezan s iskorištavanjem stoljetnih hrastovih šuma Spačanskog bazena, posljedično doseljavanje stranih radnika i obrtnika, jačanje ekonomske moći domaćeg stanovništva i razvoj građanskog društva, odrazili su se na sve sastavnice seoskog života, pa tako i na odjevnu kulturu tamošnjega stanovništva, posebice ženskog svijeta. Prikupljene i objavljene fotografije doista svjedoče o tom dinamičnom povijesnom razdoblju, o prodoru građanskog utjecaja i tvorničke kupovne robe, tkanjene epazamanterije, ali i o stilu i posebno razvijenoj estetici domaćih žena, koje su elemente nove mode vješto znale kombinirati s tradicionalnim obrascima odjevanja i kitnje, stvarajući tako karakteristične tipološke i stilske odjevne inačice koje su danas u pravilu zaboravljene. Toj se temi nakon uvodne analize sadržajnih fotografija više posvetio i Lešić Đurakov, jer ja to dobro naglašavam. Zabilježivši ukratko sve pojavnosti ruha i oglavlja kod žena, muškaraca i djece, podjednako u svečanijim i rijeđe fotografiranim svakodnevnim i radnim prigodama. Opsežan istraživački rad, razgovor sa sumještanima i istraživanje u župnim knjigama prethodili su posebno vrijednom prilogu ove publikacije, a to su potpisi fotografija. U nedostatku preciznih datacija, autor je pažnju usmjerio na sve dostupne relevantne podatke, imena poznatih ili prepoznatih pojedinaca ili grupa ljudi, godine njihova rođenja, zadruge, nekadašnje kućne brojeve i sl. Na koncu, publikacija sadrži popis od 48 sumještana, vlasnika objavljenih fotografija, vjerojatno, zapravo sigurna sam i vrijednih Antunovih sugovornika. Sve navedene vrijednosti sadržane u ovoj fotomonografiji činaju doista vjerodostojnim izvorom podataka o povijesti sela, o tamošnjoj narodnoj nošnji i širem društvenom povijesnom kontekstu njezine uporabe i značenja. Stoga će šira stručna javnost, podjednako kao i svi poštovatelji tradicijske kulture, naći u ovoj publikaciji obilje korisnih i zanimljivih detalja, posebno za potrebe suvremene rekonstrukcije ruha, koje evo posebno pohvaljam da je KUD tome i pristupio u posljednje vrijeme. Konačno, uz poseban angažman priređivača i potporu izdavača lokalnog KUD-a Branimir, o nastanku publikacije posredno su sudjelovali brojni mještani Bošnjaka, pa će najveće značenje, usuđujem se istaknuti, ova publikacija imati za samu lokalnu zajednicu, jačajući dakle zavičajni kulturni identitet i međusobno zajedništvo. Evo, čestitam priređivaču i rekao bih ja autor još jednom, a uredno zahvaljujem svim koji ste bili suradnici Antonu. Nastavite, ima još puno toga u selu za istražite. Hvala lijepo. Posljednji od promotora jeste i najzaslužniji za ovu fotomonografiju, priređivač knjige Anton Lešić, koji će nam ispričati nešto više o načinu i samom procesu prikupljanja fotografija, odazivu mještana, te konačno o vrijednosti prikupljenih materijala. Izvoli, Antone. Evo, dobro večer svima. Hvala Isus i Marija. Neću evo koristiti mikrofon, mislim da me svi dobro čujete. Izuzetno mi je drago što se možemo vidjeti na ovome mjestu po prvi puta nakon blagoslova samoga pastoralnog centra i mislim da će se složiti predsjednik ovdje prisutni da prije godinu dana i tamo prije 2-3 godine kad smo pokušali ovaj tavan urediti, nismo mogli ni pomisliti da ćemo ovdje imati promociju naše fotomonografije, ali evo, čovjek snuje, a Bog određuje. U prvom redu svakako bih pozdravio ovdje izaslanika župana gospodina Marka Vukolića iz Upravnog odjela za turizam i kulturu, budući da je samu fotomonografiju jednim dijelom, odnosno polovicom sredstava, financijski poduprla sama županija, a drugu polovicu naše kulturno-umjetničko društvo.
svakako ovdje pozdravim i gospodina načelnika i evo sve vas ovdje koji ste potegnuli čak i iz udaljenijih krajeva. Evo, izuzetno mi je drago što je večeras s nama i jedan meni drag prijatelj sa sjevera Vojvodine, pa molim vas da evo njega i njegovog kolegu pozdravite jednim pljeskom. Danas smo u našem mjestu imali doista jedan bogat dan, budući da smo od 13 sati popodne u Slavonskoj kući imali seminar tradicijskih instrumenata i drago mi je što ovdje mogu pozdraviti voditelja Tomislava Livaju, tako da evo, ovo je samo nastavak ovoga epoga dana u našim Bošnjacima. Čuli ste od samoga predsjednika kako je tekao proces nastanka ove fotomonografije. Dakle, priča je započela 2019. godine kad smo organizirali po drugi puta za pokladnoga tarabana izložbu starih fotografija. Te 2019. godine u pitanju je bila izložba Ivo u Nišu, Mara u Plišu, gdje smo prikazali 30 originalnih fotografija, a koje se vezuju uz razdoblje do kraja Prvog svjetskog rata. Doista, odaziv mještana je bio jako, jako dobar i kad smo prikupljali te fotografije za tu priliku, a pogotovo kad su ljudi vidjeli same fotografije. Ono što mi je ostalo i dan danas u pamćenju jest jedna osoba, ne znam sad točno o kome se radi, kad mi je rekla, pa kaže, evo, ja sam po prvi puta vidjela svoju baku. Budući da je ta baka bila preminula jako rano, dakle možda nakon nastanka same fotografije. Tako da evo, i to bio jedan od okidača uz naravno prijedlog samoga predsjednika da pristupimo prikupljanju ovih fotografija. Ove fotografije koje smo prikupljali prošle godine možete vidjeti i ovdje na zaslonu, dakle svih 120 fotografija koje se i nalaze u ovoj fotomonografiji. One se vezuju dakle uz razdoblje od otprilike početka 20. stoljeća u kulturno-umjetničkom društvu, dakle širi mi se suknja moja tanka, nek se znade da sam Bošnjačanka. Uz podnaslov, dakle, fotografije Bošnjačana u narodnoj nošnji početkom 20. stoljeća. Olakotna okolnost za mene kao priređivača bila je ta što se samim prikupljanjem fotografija, a inače sam doista jako velik ljubitelj starih fotografija, bavim od 2006. godine. Tako da evo, uz ovo sad posljednje istraživanje koje je bilo prošle godine, mogu vam reći da u vlastitoj, dakle, privatne fotoarhivi uz originalne primjerke i skenirane primjerke imam par tisuća fotografija. Tako da, evo, moguće da ova fotomonografija neće definitivno biti i zadnja. To je bila, dakle, olakotna okolnost pri nastanku same fotomonografije, ali evo, odvažili smo se da krenemo u prikupljanje i ostalih fotografija, tako da sam od kraja siječnja prošle godine pa negdje do rujna mjeseca, ako se ne varam, obišao 70 kućanstava. Dakle, točno 70 kućanstava. Bilo je to malo nezgodno ono vrijeme korone, tako da je bilo doista vrlo izazovno ulaziti u pojedina kućanstva, ali mogu vam reći da je odaziv bio jako, jako dobar i evo, gotovo sve obitelji gdje sam se zaputio ili na prijedlog članova kulturno-umjetničkog društva ili u obilazak rodbine, doista u svakoj kući sam pronašao fotografije koje su se našle u ovoj fotomonografiji. Naravno da sve fotografije nisu mogle završiti u njoj, budući da su neke fotografije bile i oštećene, kod nekih doista nismo znali o kome se radi, ali kod tih fotografija koje su i završile u fotomonografiji napisali smo čiji su vlasnici, dakle tko je vlasnik te fotomonografije. U procesu prikupljanja fotografija prošle godine, dakle od siječnja pa do negdje rujna listopada, u tih 70 kućanstava, domaćinstava, skenirao sam, baš sam neki dan prebrojavao, 743 fotografije. Dakle, od tih 743, 120 je završilo u ovoj fotomonografiji. Mogu doista reći, kada bih započeli ponovno sa prikupljanjem ovih fotografija i kad bi objavili ono što još nije završilo u ovoj fotomonografiji, možemo već raditi na drugome izdanju. Ono što je isto zanimljivo bilo jest da smo proteklih mjeseci i to prije nekih mjesec dana dobili možda i najstariju fotografiju
Bošnjačanom, narodne nošnje, ali evo fotomonografija je već bila u tisku, tako da nismo mogli ju staviti u ovu publikaciju. Jest fotografija na koju sam naišao kod naše Snaše Kekić, bračnoga para iz 1895. godine. Ali evo, nadamo se da će završiti u drugome izdanju. Doista mogu s pravom reći, kad sam obilazio ta kućanstva i kad sam pregledavao ove fotografije, mogu reći da su Bošnjaci doista jedan muzej na otvorenom. Dakle, nismo ni svjesni svojega bogatstva. Evo, prije tjedan ili dva bio sam na promociji jedne knjižice našeg publicista Ivice Ćosića Bukvinoga, tamo sam razgovarao s kolegom Lukom Maroševcem iz Račinovaca. Znate jako dobro kako su Račinovci prošli 2014. godine, kad je bila poplava. Luka Maroševac isto u Račinovcima bavio prikupljanjem fotografija i ono što je bilo zanimljivo, a to je tek kasnije saznao, jest da mu sve osobe nisu htjele dati fotografije. Šta će tebi te fotografije? Ko si ti da prikupljaš te fotografije? Na kraju su mu poslije poplave rekle: Luka, kud ti nismo dali fotografije, sve su nam sad propale. Tako da je ovo dobra stvar bila što su osobe u kojima smo, čija smo domaćinstva obišli, doista ustupile fotografije. Evo, koliko mi je poznato, samo jedna osoba nije htjela dati fotografije na uvid, odnosno na skeniranje. Sav ovaj rad našega društva i svih onih osoba koji su radile na ovoj fotomonografiji je volonterski. Dakle, mi kao pojedinci koji smo priređivali ovu fotomonografiju nemamo nikakvu financijsku korist, ali definitivno imamo jednu jako, jako veliku duhovnu korist, budući da ovo doista volimo i za ovo živimo. Tako da evo, sav ovaj prikupljeni iznos koji budemo skupili na kraju ove promocije, ako budete kupili samu fotomonografiju, ići će dakle za potrebe, evo, možda i kupnje nekih novih materijala, kao što je ovdje možete vidjeti, tako da planiramo napraviti još nekoliko rekonstrukcija sa prikazanih fotografija. Ono što ću za kraj ovoga dijela reći, da je sama fotomonografija ima jako veliku dokumentarnu vrijednost osim samih fotografija, a to su opisi koji se nalaze ispod svake fotografije. Ovo je bio doista zadnji trenutak, evo, usuđujem se to reći, da saznamo o kojim se osobama radi. Jer osobe koje ovdje možete vidjeti na ovim fotografijama rođene su čak negdje 1850. godina. I za dobar dio njih saznali smo ime, prezime, prezimenski nadimak, stari kućni broj, godinu rođenja. Dobar dio ovih ljudi koje vidite ovdje preminuli su za par mjeseci, preminuli su za godinu ili dvije. Tako da im je doista ova fotografija bila jedna jedina u životu. Vidjet ćete u fotomonografiji same fotografije koje su raspoređene po kronološkom, odnosno tipološkom slijedu. Tako da ove prve fotografije koje budete vidjeli nastale su tamo negdje početkom 20. stoljeća, a ove zadnje tamo negdje pred kraj prvoga svjetskog rata. Evo, za kraj ja bih iskoristio priliku zahvaliti se svima koji su sudjelovali u nastanku ove publikacije, naravno za početak večerašnjem domaćinu, prečasnome Josipu Filipoviću koji nam je ustupio ovaj prostor i doista se nadamo da na ovome nećemo stati i da ćemo evo i kroz sljedeće vrijeme možda ovdje ugostiti nekog drugog autora, imati neku drugu promociju. Zahvaljujem predsjedniku Kulturno-umjetničkog društva Branimir Bošnjaci, Ivanu Lešiću Bartolovom na povjerenju i na suradnji, kao i svim članovima upravnog odbora KUD-a. Zahvaljujem svima koji su mi ustupili fotografije, dakle dobar dio ljudi u čija sam kućanstva zašao, ustupio mi je dakle svoje originale, rekavši mi dakle bolje, kaže, da ti to, Antone, čuvaš, ja sam sama u kući, ja sam sam u kući, tko zna gdje će te fotografije završiti, ali naravno zahvaljujem i onima koji su mi ustupili fotografije da ih skeniram, jer se doista nadam, evo, i uvjeren sam da će te fotografije i čuvati u vlastitim fotoarhivama.
imena osoba koje su mi dale fotografije, odnosno ustupile na skeniranje, nalaze se na kraju ove fotomonografije, tako da ćete tamo naići na 48 pojedinaca čije su fotografije završile u ovoj publikaciji. Zahvaljujem se ovdje prisutnoj autorici osvrta, profesorici Katarini Bušić na napisanome osvrtu, ali i mislim da je ovdje prisutan naš publicist Vinko Juzbašić na doista jednom korisnim savjetima, budući da sam evo po prvi puta nešto objavio i po prvi puta ušao u ovakav projekt. Mogu vam reći da fotomonografija, neki bi rekli, možda će neki prokomentirati, pa to je, nije to ništa komplicirano. Dakle, skupite fotografije, objavite, stavite i to je to. Dakle, na ovu jednu stranicu morate uzeti u obzir da izgubite vrijeme dok budete u tome kućanstvu, pola sata, sat vremena, dok saznate o kome se radi. Dakle, koristio sam crkvene zapise, takozvano stanje duša, odnosno status animarum, gdje se nalaze svi naši Bošnjačani, gdje vi svi možete ovdje prisutni Bošnjačani pronaći svoje pretke. I tamo se izgubilo nekoliko dana, tako da zavarat će se onaj koji misli da je onako lako izraditi, odnosno prirediti neku fotomonografiju. Zahvaljujem se autoru umjetničkog oblikovanja, Mislavu Lešiću. Jako mi je žao što nije mogao biti ovdje, ali duhom je s nama, budući da je otvorio obrt u Zagrebu i tamo uređuje vlastite prostore, tako da mu je doista žao što nije mogao biti večeras ovdje. Zahvaljujem lektoru, mojem cimeru iz studentskih dana, Danijelu Bilčeku, prevoditelju Tomislavu Nediću. Zahvaljujem tiskari Martis, evo izuzetno mi je drago što večeras ih ovdje mogu pozdraviti. To je gospodin Ivan Đukić i gospođa Andreja Pavić, koji su doista imali jako, jako puno razumijevanja za mene, budući da sam ovako dosta pazim na svakakve pojedinosti, na svakakve zareze, crtice, tako da smo ovu fotomonografiju ispravljali, neću reći mjesecima, ali dok ona zadnja točka nije došla na svoje mjesto, nismo pristupili samome tiskanju, tako da se evo još jednom prilikom zahvaljujem. I vjerujemo da ćemo nastaviti suradnju. Ja ću samo naglasiti da je tiskara Martis evo po prvi puta tiskala naše zidne kalendare, dakle za ovu godinu, a evo predsjednik možda nije spomenuo, započeli smo sa izradom, odnosno snimanjem fotografija i za sljedeću godinu. Zahvaljujem se gospodinu načelniku Andriji Juzbašiću evo za financijsku potporu pri organizaciji i ove promocije, kao i kod svih promocija kako to biva. Zahvaljujem se moderatoru Dominiku Kudolinu. Velika zahvala svim članovima KUD-a, Branimir Bošnjaci koji su evo uljepšali ovu večer, napose izvođačima, a svakako ženskome dijelu našega KUD-a koji su nam pripremili evo zakusku i evo djevojkama koje su istrpile ovu promociju, evo bližimo se kraju. I evo, svima onima koje sam možda u ovom svojem radu i zanemario dok sam pripremao ovu publikaciju i koji su mi davali evo stalnu podršku dok ona nije ugledala svjetlo dana. Evo, možda sam nekima od vas, pogotovo mojim članovima KUD-a, bio i dosadan kad sam po 3-4 puta vas podsjećao, dajte, molim vas, pronađite te fotografije, znamo da nešto imate. Tako da, evo, hvala vam što ste imali razumijevanja za mene. I to je, evo, praktički to. Ono što bih naglasio jest da na početku ove fotomonografije možete vidjeti jednu posvetu. A posvetio sam pokojnome tati, budući da evo i on bio član kulturno-umjetničkog društva našega i evo, neki ova fotomonografija bude jedna uspomena na njega. Evo, zahvaljujem. Hvala Antunu, hvala svim izlagačima. Molio bih sad načelnika općine Andriju Juzbašića da nam se obrati. Ajeris, dobro večer svima. Sve vas lijepo pozdravljam u ime općine Bošnjaci u svoje vlastito ime. Evo, čestitam svima koji su radili na ovoj monografiji, čestitam i onima koji su sudjelovali u financiranju ove monografije. Posebno se zahvaljujem našoj županiji. Evo što reći, ja uvijek nekako na kraju
pa onda uvijek meni najteže, ovi se napripovidaju i onda šta. Ja ću poručiti mojim bošnjačanima i bošnjačankama. Budimo ponosni što imamo Antuna. Budimo ponosni što imamo Ivu. Budimo ponosni što imamo naš kut. Pogledajte desno, pogledajte lijevo, sve jedna prekrasna mladost, svi prekrasno rade pri našoj općini. Stvarno, neka poruka bude, zadnja poruka, zadnja moja rečenica, budimo ponosni na sve ove naše ljude koje ovako prekrasno rade. Hvala vam lijepo, živjeli. Hvala načelniku i na koncu predstavljanja fotomonografije širi mi se sukno moja tanka, želim vam još jednom zahvaliti na dolasku i pažnji koju ste po nam posvetili. Nadam se da ste uvidjeli vrijednost ove knjige te da će upravo ona nadopuniti vašu policu za knjige. Cijena ove fotomonografije jest 100 kuna, no danas je možete dobiti po posebnoj promotivnoj cijeni od samo 79,99 kuna, a gratis dobivate tvrde korice otpore na sve udarce. I na posljedku, sve vas srdačno pozivam na domjenak koji se smjesti u prizemlju ove zgrade. No prije nego se raziđete, poslušajte proslavljeni bošnjački hit u izvedbi Darka Lukića, Bača iz Bošnjaka. Oh,
Vlade, zaboravio sam kasti, ali neću smit spavat kod kuće. Zahvalio bih se mojoj ženi i s naši Ani Jelić, Kekić, što su i ovako lipo spremile danas od podne, drljamo budu i to smo mukotrpno i namjestili smo. I hvala im još jedan put. Evo, ovdje ćete moći u srcu.